se danas evo predstaviti, odnosno da ću dobiti priliku predstaviti jednu, ja mislim, zanimljivu, ali opet i važnu temu koja se tiče sportske psihologije. No, prije nego krenem na samo predavanje, dozvolite evo ukratko da se predstavim. Dakle, ja sam Matej Fiškuš, sportski sam psiholog, što znači da uz onaj temeljni studij psihologije koji sam završio u Rijeci, ovdje dakle na našem lijepom primorju, posjedujem i posebnu dopusnicu za rad sa sportašima. To su neke specifične vještine i tehnike koje sam morao savladati kako bih mogao pomoći, da tako kažem, sportašima da se bolje nose sa pritiskom, da budu sigurni u sebe, da se znaju postaviti ciljeve, o čemu ćemo i danas pričati, i da općenito uživaju u sportu. Evo, složio bih se apsolutno sa riječima gospodina Varge da nikad nije kasno započeti se baviti sportom, a vi, mlade djevojke, imate tu privilegiju da ste počele i nadam se da, kako god da vaša sportska karijera završi, da ćete još dugo vremena biti u sportu. Na ovaj ili onaj način. To je nešto što nas zaista čini otpornima, zdravima, kako u tjelesnom, tako i u psihičkom smislu. I mislim da je bavljenje sportom jedna privilegija, ali i obaveza koju mi ljudi imamo jedni prema drugima i da to moramo prakticirati zapravo dokle god možemo, dokle god nam to naše tijelo dozvoljava. Inače, bavim se psihološkom pripremom sportaša na individualnoj, ali i na grupnoj razini. Dakle, surađujem i sa klubovima, sa savezima, kad naravno oni osjete potrebu za to. I tu odmah želim reći da zapravo to nije rezervirano samo za profesionalne sportaše, već i za amaterske i poluprofesionalne. S druge strane, ono što mene veseli i ispunjava u toj suradnji je da i ja puno toga naučim. Dakle, bez obzira što dosta toga znam, što mislim da sam stručan, mogu zaista reći da u svakoj suradnji, bilo individualnoj, bilo grupnoj, uvijek izvučem nešto što je meni osobno korisno za daljnji rad, dobim neka pitanja, komentare koje me potaknu na razmišljanje, jer vidim da je to jedna vrlo dinamična okolina i da je zapravo bavljenje sportom zaista specifično po pitanju ljudskog ponašanja i funkcioniranja. Sportski psiholog nije rezerviran za one koji imaju neki problem u svom mentalnom funkcioniranju ili poremećaj. Budimo realni, u današnjem svijetu i sa pritiskom s kojima se svi mi nosimo, pa tako i vi sportaši, odnosno sportašice, zaista je izazov ostati mentalno zdrav. I mogu reći da sam se susreo i u svom radu sa sportašicama i sportašima koji su imali neki oblik mentalnog poremećaja, bilo da je to anksioznost, depresivnost, kombinacija anksioznosti, depresivnosti, panični napadi i slično. Međutim, tu je sport svakako jedan zaštitni faktor. I to je još jedan od razloga zašto je dobro baviti se sportom, jer nas sport zaista osnažuje, kako u tjelesnom, opet tako i u mentalnom smislu. I jako je zapravo važno voditi brigu o svom mentalnom zdravlju. No, naravno, ja radim i sa zdravim sportašima, zapravo većinom su moje suradnje usmjerene na zdrave sportaše koji nemaju nikakav problem u funkcioniranju, ali se eto možda malo lošije nose sa stresom, sa pritiskom koji nosi natjecanje, možda imaju problem u komunikaciji, u povjerenju međusobnom ili s trenerom, možda je tu problem s motivacijom, o čemu ću danas pričati, itd. Evo, daću vam samo jedan primjer. Kad se dogodi ozljeda, tu zaista se osoba osjeća ranjivo, loše, nesigurno, i to je jedan od razloga zašto se između ostalog može angažirati i sportski psiholog. Dakle, ne samo uključiti se u onaj terapijski proces, u smislu fizioterapije, i konsultirati liječnika, već je tu svakako dobro i potražiti pomoć i savjetovanje i sportskom psihologu. Suradnja obično izgleda tako da kad radimo primjerice jedan na jedan, se sastajemo periodički i nastojimo zapravo održati nekakav kontinuitet sastanaka, odnosno razgovora, i radim specifično na određenom izazovu koji sportaš ima ili izazove. To znači da je princip rada individualiziran, dakle posvećen pojedincu, a slično je kad radim grupno.
dobijem feedback od trenera, dobijem feedback od sportaša i radimo specifično na određenom izazovu koji ti sportaši imaju. Jel? Tako da mislim da je taj individualiziran pristup posvećen pojedincu jako važan i to je ono što je dodatan izazov u radu, da zapravo nastojim upoznati koje su to potrebe koje bi trebalo zadovoljiti. Eto, toliko uvodno, a sad bih onda krenuo na specifičnu temu koju sam za danas pripremio. Evo, kad smo razgovarali gospodin Hrvoje Goričanec i ja o tome koja bi tema mogla biti, nekako smo zajedno došli do zaključka da bi motivacija mogla biti baš ta tema koja bi mogla biti vama sportašicama korisna, a naravno i vama trenerima i roditeljima. Iz razloga što je motivacija nešto što se mijenja s vremenom. Mi možda krenemo s nekim motivom nešto raditi, krenemo nešto trenirati, a onda se tu po putu ta motivacija promijeni u neki drugi oblik ili možda padne, pa je to ponekad izazov kako se ponovo motivirati, kako vratiti tu želju, tu strast, tu ljubav prema nogometu itd. Ono što bih ja na početku htio reći je da evo imamo neke definicije stručne kako možemo tu motivaciju pojasniti. Dakle, to bi bila neka usmjerenost, intenzitet i ustrajnost nečijeg ponašanja da bi se nešto postiglo. Evo sad ću se malo zadržati na tom dijelu i usput napominjem ako imate bilo kakvo pitanje, komentar, slobodno se javite i volio bi da bude i interakcija među nama. Dakle, usmjerenost znači da ta motivacija obično ide u određenom pravcu. Obično se na nešto usmjerimo. Meni osobno je motivacija za bavljanje sportom, a inače se bavim rekreativnim trčanjem, to da budem zdrav. To mi je primarna motivacija. Sekundarna motivacija mi je da razvijem nekakve funkcionalne sposobnosti svog tijela, brzinu, snagu i sl. Tercijarna motivacija mi je da se družim, da steknem nekog kolegu, prijatelja koji se bavi tim istim čime se ja bavim i da zapravo tu možda izmijenimo neka iskustva, da učimo jedan od drugog. Evo, ja vam sad iz vlastitog primjera pričam o tome što mene tu usmjerava baš u taj sport. Vjerujem da je tako i kod svakog od vas, odnosno kod svake od vas koja se bavi nogometom, koja je baš odabrala nogomet, a ne recimo neki drugi momčadski sport, jer imali ste izbora, jel? Ali ste odabrali iz nekog razloga baš nogomet i baš ste se tu usmjerili. I to je super. Naravno da tu imamo intenzitet. To je ta želja, to je ta strast, to je ta ljubav koju osjećate prema nogometu i vjerujem da svako od vas to u određenoj mjeri ima. Naravno da se tu razlikujemo, svako od nas ponaosob, ali to je osnova svega. I obično kad dođem do toga u radu sa sportašima da tu pohvali motivacije, obično ih pitam baš za to. Što se tu izgubilo po putu? Gdje je ta ljubav nestala, gdje je ta strast, gdje je taj inicijalni motiv da kreneš trenirati nogomet? Gdje je on? Dakle, vratimo se na one osnovne postavke. Doslovno ih pitam, probaj se sjetiti kako ti je bilo kad si prvi put došla na trening. Kako si se osjećala, kako si razmišljala, što te privuklo nogomet? I onda kad malo evociramo ta sjećanja, onda nam zapravo bude ipak malo lakše odabrati opet neki smjer kojim ćemo ići i vidimo što nam je bitno. Vratimo se na onaj temeljni sustav vrijednosti koji nam je bio važan u početku. I naravno ustrajnost, dakle vremenska komponenta. Ništa ne ide preko noći. Nadam se da se svi možemo s tim složiti. Čime god da se bavimo, uspjeh i nekakav razvoj ipak traži svoje vrijeme. To je jedna od bitnih pouka bavljenja sportom i kasnije za život. Ako želite u nečem uspjeti, morate dati vrijeme da prođe, da se vi u tom vremenu pronađete, da vidite što vam je bitno i da nešto kvalitetno stvorite. Ja mislim da nema ni jedan primjer sportaša u svijetu koji je uspio za neki kratak period vremena, bar ga ja ne znam. Jer smatram da je za sve potrebno vrijeme, i trud, energija
i nekakav multidisciplinarni pristup da bi se uspjelo. E sad, u svakom trenutku naše je ponašanje određeno velikim brojem motiva koji su u složenim odnosima. To znači da mi nikad nemamo samo jedan motiv. Mi zapravo u pravilu imamo puno motiva koji međusobno djeluju i to bi možda opet najlakše mogao pojasniti kroz jedan primjer. Dakle, ljudi su društvena bića, volimo se družiti, pogotovo mladi, adolescenti, dakle vi mlade djevojke, siguran sam da vam je to dosta bitna komponenta u vašem životu. Međutim, ako znaš da za vikend imaš utakmicu, a prijateljica te zove na rođendan, što će tu prevladati? Dakle, s jedne strane, da li će to biti motiv za druženjem, za socijalizacijom, ili će to biti motiv za uspjehom? Jer znaš da drugi dan imaš utakmicu i možeš nešto postići, možeš uspjeti. E tu je sad bitan taj karakterni dio. Dakle, da mi prelomimo u sebi i da kažemo, ok, moja lista prioriteta izgleda tako i moj motiv za postignućem bi trebao biti uvijek primaran, a onda tek ide to druženje koje je naravno bitno, ali nije sad presudno u ovom momentu. I zato dolazimo i do one discipline koja je u sportu jako bitna. Dakle, kad si postavimo tako hijerarhiju svojih motiva, onda nam je zapravo puno lakše. I onda i drugi znaju da je to kod nas tako. Damo im priliku da nas upoznaju, što mislim da je jako važno. Eto, tako da ja isto u svom radu dosta radim baš na tome da postavimo tu hijerarhiju motiva i da sportaši znaju u određenom momentu kako razmišljati, što odlučiti. Jer smatram da je to jako bitno. A naravno, sport vas odgaja i kasnije za život. Jer ćete se opet pronaći u situaciji da morate vagati između određenih opcija, događaja, mogućnosti i sl. Ok, na ovom slajdu prikazan je motivacijski ciklus koji objašnjava kako uopće dolazi do nekog ponašanja. Dakle, sad sam više pričao o ovim motivima, pa mogu i sad nastaviti. Dakle, imamo neki motiv, motiv za postignuće, motiv za uspjehom, motiv za razvoj nekih sposobnosti, ali onda je to dobro postaviti kroz nekakav cilj. Da taj cilj ipak ima neke okvire, nekakve obrise, da bude malo konkretniji. I to je ono što ja u pravilu u početku odmah radim sa sportašima, i kroz intervju, i kroz određene vježbe, da ih pitam, ok, koji su tvoji ciljevi? Ajmo mi postaviti malo te ciljeve, zapisati ih, probati ih, sad ćete uskoro na slajdu vidjeti nekako posložiti, i da vidimo kako se ti ciljevi mogu ostvariti. Tu onda već imamo i ovaj dio, instrumentalno ponašanje, odnosno plan rada. Kako ćemo postići taj cilj? Ali, naravno da postoje i određene prepreke. Nešto će se tu sigurno po putu dogoditi, što će nas spriječiti, blokirati. Tipičan primjer je ozljeda, što će ipak malo odgoditi možda vremenski taj cilj. Ili ćemo ga preoblikovati. Kako god, bitno je da te barijere razbijemo, da ih prođemo, da ih zaobiđemo. I da opet dođemo do nekog novog motiva, novog cilja i da se taj krug neprestano kreće. Eto, dakle, na motivaciji zapravo radimo cijelo vrijeme. I mi ljudi smo takva bića da kad ostvarimo neki cilj, dobro bi bilo da već imamo neki sljedeći cilj. I kažu, jedna pametna izreka koju sam dosta davno pročitao, da je život kao vožnja bicikla. Ako želiš imati ravnotežu u životu, balans, moraš se neprestano kretati. To kretanje nam zapravo omogućuje da se mi dobro osjećamo, da budemo produktivni, a u konačnici i mentalno zdravi. Zato ja uvijek kažem sportašima, ok, imaš jedan cilj, super, intenzitet nek bude jak, usmjeri se na to, ali ajmo mi još malo vidjeti što se tu može dobiti. Što kad taj cilj ostvariš, što će biti sljedeće? Tako da zapravo radimo na tome da uvijek imamo nekoliko ciljeva na kojima možemo kvalitetno raditi. Još malo o motivima. Ako bismo ih podijelili onako u grubo u ove tri cjeline, mogli bismo reći da ono što nas motivira da se općenito bavimo sportom su
nekakve vanjske nagrade, javna priznanja. To je ok, ja se apsolutno s tim slažem i ne umanjujem njihovu vrijednost. Međutim, ono što poznajem iz psihologije i načina kako ljudski mozak funkcionira je da toga nikad dosta. To nam uvijek fali. Kad dobijemo jednu nagradu, već bi htjeli drugu, ali po mogućnosti da ona bude veća, bolja, atraktivnija itd. Znači, tu padamo u zamku. Tu se stvara nekakva ovisnost o nagradama. I zato mislim da to treba uzeti sa rezervom. I na to gledat kao nekakav popratni efekt u sportu, odnosno u natjecanju. Slična stvar je i sa novcima, sa prihodima. Ako se malo bolje osvrnemo na svijet u kojem živimo, materijalni svijet, jako puno toga se gleda baš kroz taj dio. I onda ako se krenemo uspoređivati s nekim, uvijek shvatimo, aha, vidiš, pa on je bolje plaćen od mene. Što to znači? Da sam ja manje vrijedan? Nema značaja. Dakle, tu su uvijek ta previranja i razmišljanja u nama, što nas obično dovodi do neke frustracije. Zato mislim da ti motivi ne bi smjeli biti primarni. Ono što je po meni važnije, to su ovi društveni motivi, gdje sportaš krene i bavi se nekim sportom baš zato jer zadovoljava te motive za druženje, za socijalizaciju. Baš iz nekog razloga je možda neka od vas odabrala nogomet kao grupni sport, a ne recimo tenis, tekvando, stolni tenis itd. Dakle, to je super i mislim da ako ste se tu pronašli baš zbog toga, zadržite to, njegujte to. Jer jako je lijepo pripadat nekome, nekom klubu, nekoj organizaciji, jako je lijepo poistovjetiti se sa sustavom vrijednosti koji ta organizacija proklamira. Jako je lijepo imati taj neki identitet sportski. Tako da, ovo su po meni puno važniji motivi. Ja ih češće naglašavam u svom radu, a oni koji su najvažniji, gdje zaista bih htio, evo i nakon ovog današnjeg predavanja, da to ostane onako kao neka ideja u glavi, da ovi unutarnji motivi budu najizraženiji. Da uvijek razmišljate kako ja mogu biti bolji. Bolji danas nego što sam bio jučer. I kako ću biti bolji sutra nego što sam danas trenutno. To je nešto što se tiče usavršavanja, znanja, stjecanja dodatnih vještina. To je jako bitno. Ja mislim da svako od nas si mora postaviti pitanje i naći odgovor naravno na to pitanje, kako ja mogu biti još bolji, kako se ja mogu još više razvijati, koje su to moje sposobnosti gdje mogu još napredovati. Naravno da s tim pokazujem i odgovornost prema sebi, prema klubu i dajem najveći doprinos. Uzbuđenje, strast, uživanje u igri, to je onaj emotivni dio. I mislim da je to jako bitno. Ako malo stavimo na stranu rezultat i taj neki kontekst natjecanja, mislim da je svima važno i korisno da se zabavimo, da uživamo u tome, da se nasmijemo, da se podržavamo, da nam bude lijepo kad nešto zajedno radimo. I često pitam sportaše kad dođu s nekog natjecanja, kad radimo analizu izvedbe, jedno od pitanja je, jesi li uživao? Jesi li se zabavio? Jesi li pronašla ono nešto za sebe što će ti ostati u pamćenju i što će te duže vrijeme držati u tom sportu zato jer vidiš da je to nešto lijepo, korisno. Eto, tako da, ovo su grubo motivi koji postoje u sportu, naravno u nogometu. I znanstveno je dokazano da puno duže opstaju oni sportaši koji imaju unutarnje motive naglašene i društvene. Za razliku od ovih koji su usmjereni na nagrade, priznanja, trofeje, prinos, odnosno prihode i sl. Ok. Što se tiče motiva za postignuće, ranije sam to spomenuo u kontekstu onih konflikta, dakle, motiv za postignućem je potreba da se dostigne ili premaši određeni standard kvalitete. Dakle,
to je neka definicija koja u prijevodu znači, dakle, svi smo mi motivirani nekim postignućem, imamo neki standard kvalitete koji bismo htjeli nadmašiti. A prilika za to su nam natjecanje. Nije nužno da se svi natječemo. Neki se bave sportom samo zbog toga da, eto, budu zdravi, da razvijaju neke sposobnosti i slično. Ali evo, opet ako krećem malo i od svog primjera, i ja se ponekad prijavim na neku utrku jer želim osjetiti to uzbuđenje, tu strast. I vjerujem da tako i kod vas. Igrate utakmice zato da osjetite taj podražaj koji nema na treningu, a ima ga na utakmici. Kad se nađeš oči u oči sa svojim protivnikom, kad se možeš nekim odmjeriti, kad se javi adrenalin u tijelu, to je poseban osjećaj. I svi težimo zapravo nekom uzbuđenju, više ili manje, a natjecanje nam to nude. Zato mislim da je dobro natjecati se, da malo iskusimo i taj oblik bavljenja sportom. Ali nije uvjet, da me ne shvatite krivo. E sad, što se tiče doživlje uspješnosti. Svi bismo htjeli biti uspješni, međutim, ovisno o tome na što smo orijentirani, nekad nam to uspije, nekad ne. Ja za sebe smatram da jesam uspješan zato što napredujem, zato što učim, zato što sam orijentiran na nekakav proces razvoja, kako profesionalno, tako i u sportskom smislu. I to je ono gdje ja smatram da sam uspješan. Dakle, ja sam primarno motiviran na usavršavanje nekakvih svojih tehničkih, taktičkih vještina i uspoređujem se sam sa sobom. I to učim svoje sportaše. Dakle, u kontekstu onog što sam ranije pričao, razmisli kako možeš biti još bolji. Nema veze, možda si ti standardna igračica, možda si na klupi često, možda si već u reprezentaciji, odlično. Ali svako od vas može još napredovati. I to je bitno. Dakle, mindset, odnosno način razmišljanja, bi trebao biti takav da smo primarno usmjereni na sebe, a tek onda na druge, na konkurenciju, na suigračice, na protivnice. Oni koji su orijentirani na konkurenciju, oni imaju ovu orijentaciju, dakle, na ego, na rezultat. Oni doslovno jačaju svoj ego zato što su pobijedili nekoga 2-3 razlike ili u nekom drugom smislu nadjačali protivnika. To je tek sekundarno. Primarno je ono da ti odradiš svoje zadatke koje imaš na terenu, slušaš upute trenera i da tu osjetiš da si napravila neki napredak. To je po meni puno važno. I zato uvijek kažem, vraćam se na ovu analizu izvedbe, jesi li bila uspješna, jesi li uživala? Ako je odgovor da, obično je odgovor da zato jer smo bili usmjereni na sebe i jer smo nešto korisno napravili što možda prije nismo uspjeli. I nema odustajanja ako ne uspiješ iz prve. Nema ni ako iz petog pokušaja ne uspiješ. Sport je takav da permanentno se treba truditi, usavršavati i uspjeh će kad tad doći. Samo treba biti strpljiv. Motiv za postignućem treba biti visok, izražen, ali jedan bitan ali, ako je previsok, igrač, odnosno sportaš bi mogao izgorjeti u želji da bude uspješan. To je ono kad imate osjećaj, bliži se neki važan događaj, važna utakmica i vi se navrijavate već danima prije i onda dođe ta utakmica, jednostavno ko ispuhani balon, nemate energije. Znači tu smo izgorjeli, tu smo se previše emotivno dali, previše smo bili, tako kažem, energični prije nego što je trebalo. I tu je isto psihološka priprema jako važna jer mi u okviru toga razvijamo i neke rutine. Kako se optimalno pripremiti za natjecanje, a da se ne dogodi ovo izgaranje. Dakle, doslovno si radimo raspored za taj tjedan, što ćemo kad, kako raditi, da ne dođe do toga da nas taj motiv prebaci. Da se mi potrošimo prije nego smo uopće krenuli u taj izazov, odnosno tu utakmicu.
Evo, zašto je važno postavljati ciljeve? Osim onog što sam ranije rekao, da ti ciljevi ipak dobiju neki okvir, neki obris, da budu malo konkretniji. Važno je i zato što povećavaju ovu najvažniju, po meni, unutarnju motivaciju. Jer ja obično kad radim sa sportašima na ciljevima, usmjeravam ih baš na to. Što ti kod sebe možeš promijeniti na bolje? Gdje možeš napredovati? U tjelesnom, taktičkom, tehničkom i naravno psihološkom smislu. U ovom psihološkom smislu vidjet ćete i kasnije na prikazu, ja im dajem neke tehnike, alate kako mogu popraviti svoje mentalno funkcioniranje. I tu onda postavljamo ciljeve u tom smislu. Pomažu nam da ostanemo fokusirani, kako na terenu, tako i izvan njega. Dakle, fokus je nešto što se može povećati ako dobro postavimo cilj, odnosno ciljeve. Jer znamo što nam je bitno. I ostvareni ciljevi povećavaju samopouzdanje i stvaraju opet nove ciljeve. Dakle, ako sam neki cilj ostvario, ček, super, to je dobro za moje samopouzdanje, ja se onda dobro osjećam i onda opet već stvaram neki novi cilj. E sad, neki ciljevi su više usmjereni na proces, na izvedbu i na neki kraći rok, a neki ciljevi su usmjereni dugoročno, na neki rezultat. Jedni i drugi su bitni, ali po meni više bi trebalo biti ovih ciljeva, to je baza, a tek onda dolaze ovi rezultatski ciljevi, odnosno usmjereni na ishod. I zato kad pitam sportaše koji krenu sa tom pričom da bi oni htjeli neki rezultat ostvariti, ja ih pitam, ok, to je super, ti imaš ovaj gornji cilj, imaš ovo, ali kako ćeš do toga doći? Gdje je tu proces, gdje su ti tu koraci? I onda dođemo do toga da oni shvate, aha, vidiš, pa da, da bi taj rezultat ostvario, da bi, ne znam, ušao možda u selekciju, u reprezentaciju, moram popraviti još to, to i to. E, to je taj proces. To su ti koraci, stepenice, kako doći do tog cilja. Evo, sad idemo malo konkretnije, nadam se da me pratite, vidim da ste usmjereni, što je super, bravo. Ali volio bih sad da prođemo i kroz neke primjere i da se i vi po potrebu malo uključite u to kako se vi s tim nosite i kako vam je to u vašem slučaju bitno. Dakle, ovo je jedna metoda. Metoda postavljanja ciljeva. Zove se SMART metoda postavljanja ciljeva, zato što dolazi od kratica početnih slova engleskih riječi. Specific, measurable, achievable, relevant i time. Dakle, ako malo promatramo ovaj model, vidimo da on ima tih pet segmenata. I smatram da je svih pet segmenata bitno. Dakle, ako si želim postaviti neki cilj, ja ga moram konkretizirati. Bilo bi dobro da znam točno, specifično što želim. To je prvi korak. Druga stvar, bilo bi dobro da ga mogu nekako izmjeriti. Sad, možda je to kod nekih funkcionalnih sposobnosti lakše izmjeriti, recimo eksplozivnost, brzinu i slično. To je dio koji treneri rade u svom trenažnom procesu, a ja s druge strane se služim nekim procjenama, odnosno samoprocjenama. Jer je psihologija takva znanost da mi na sreću ili na žalost nemamo neke direktne mjere. Ja nemam mjerni instrument za samopouzdanje kao što recimo ima liječnik kad na sistematskom pregledu mjeri težinu. Ja to mogu izmjeriti indirektno pomoću upitnika. Pomoću upitnika procjene, odnosno samoprocjene. Pa onda sportaš za sebe odredi na nekim tvrdnjama, na nekim rečenicama koliko se slaže, procijeni kako se osjeća, kako razmišlja i onda mi kažemo, aha, ok, to je tvoje samopouzdanje. Ali može se, to želim reći. Uvijek postoji način, model da se to može izmjeriti. Treća stvar je dostižnost. To je onaj plan, to je ono instrumentalno ponašanje od ranije o kojem sam pričao. Dakle, da ja želim imati neku ideju, neki plan, korake kako ću ostvariti taj cilj. Neke vježbe s kojima ću to postići. Zašto je važan?
Dakle, relevantnost, to sad može ovisiti da li je to važno samo meni, klubu, ako je jedno i drugo, super. Ali u svakom slučaju nećemo se postavljati ciljeve koji nam nisu važni. Samo je bitno da osvijestimo zbog čega su nam točno važni. I naravno vrijeme. Za neke ciljeve je potrebno više vremena, za neke manje. Kao što ste vidjeli i ranije, neki su kratkoročni, neki su srednjeročni i dugoročni. Ali u svakom slučaju vrijeme je tu bitna komponenta. Evo primjera. Imamo jednog mladog nogometaša. Recimo da se zove David, dakle, ovi demografski podaci su izmišljeni, ali je primjer realan. Dakle, on ima 14 godina, igra sredinu terena, dakle, redni je igrač, i on si je postavio ovakav cilj. Želim biti siguran u sebe prije utakmice. Znači, to je jedan općeniti cilj. Taj osjećaj sigurnosti, hrabrosti, da bi svima potreban. I on sad želi na tome raditi. Evo kako smo mi to specifično odredili, odnosno što smo iz toga izdvojili, jer nam je ovo više emotivno, sigurnost, osjećaj sigurnosti, a još smo tome malo pridodali i ovaj kognitivni, misaoni dio. Dakle, ja, da bih bio siguran u sebe, želim pozitivno razmišljati. Dakle, želim imati pozitivan mindset. Pa čak možda i onaj dio koji graniči sa onom sportskom drskošću. Evo, kad sam sad pričao uoči ovog izlaganja s vašim trenerima, došli smo do zaključka da je to nešto što biste i vi mogli razvijati kod sebe. Da kad dođete na neku utakmicu protiv nekog protivnika ili oni dođu k vama, nebitno, da ste sigurni u sebe, da imate tu sportsku drskost, stav, gard, da se ne bojite. Nemate se razloga bojiti. Znate igrati nogomet, imate iskustvo, imate znanje, imate vještine, imate sposobnost. Samo je stvar toga kako razmišljam i što percipiram kod protivnika. To što je on viši, jači od mene, meni ništa ne znači. Ja sam brži, ja sam spretniji, ja sam tehnički bolji možda. Znači, uvijek moramo krenuti na pozitivno. Uvijek moram naći neke pozitivne misli prije utakmice što će me držati, što će me ohrabriti. Okay. Kako ću to izmjeriti? Pa evo, pripremit ću se. Na jednu ovakvu karticu ja mogu napisati 5 pozitivnih misli. To ću imati u svojoj sportskoj torbi i to ću si pročitati prije nastupa. Mogu si napisati na mobitel, staviti podsjetnik. Možemo zalijepiti plakat na zid. Može trener napisati na taktičku ploču. Okay. Znači, 5 pozitivnih misli ja želim imati prije svake utakmice. To je ovaj David htio. I to smo napravili. Kako ću to napraviti? Evo, sad sam već malo i to objasnio. Dakle, pripremiti popis pozitivnih misli plus vježbu vizualizacije. Dakle, želim zamisliti svoju dobru izvedbu. Želim se uživjeti u tu situaciju, tu utakmicu. Odvrtjeti taj film kako bi utakmica mogla izgledati. I po potrebi napraviti neku tehniku opuštanja. To smo za svaki slučaj stavili u ovaj dio, ako se možda to uzbuđenje malo previše poveća, jer mora biti uzbuđenja, naravno, prije utakmice, one pozitivne treme, to mora biti, to je neizostavno. Ali ako to malo pređe u neku granicu gdje ja vidim da nisam dobro s tim, onda ću napraviti neku tehniku relaksacije. I to će mi dati sigurnost, jer vidim da i to mogu kontrolirati. Zašto je to važno? Zato što ću tako postati bolji igrač i uživati u igri. I do kad to želimo stvariti, recimo do kraja sezone. Iako se možda ovo čini kao nešto jednostavno, aha, sad ću si ja nešto napisati, tako, ali nije, to je proces, to traje. Traje zato što između ostalog treba to i dobro pripremiti, treba uvježbati vizualizaciju, treba uvježbati ovu tehniku disanja. Dakle, ono što ja često kažem sportašima, psihološka priprema je isto vrsta treninga. I ja sam neka vrsta trenera. I u tom smislu treba na tome raditi. Ne samo onda kad se mi vidimo, kad imamo sastanak ili radionicu, kad smo grupa, nego i onda kad ste vi same doma, kad imate vremena, kad to možete napraviti kvalitetno. Ok, imate li možda neko pitanje vezano uz ovo?
što sam ja do sad pričao. Ako imate, slobodno recite. Odnosno, pitajte. Pa da nam pokažete neke te tehnike disanja možda. Tehnike disanja? Kako da se opustite? Može, na kraju. Važi? A može. Dok je spredajem ovaj dio, da pače. Znači demonstraciju. Može, da pače. Evo, da izađemo malo iz ovog okvira. Super. Imam još jedan primjer. Više usmjeren, nadam se da mi treneri u zadnjoj klupi neće zamjeriti, na ovaj dio koji se možda odnosi malo na tehniku, ali evo kako smo mi to probali koncipirati. Dakle, Mario, opet jedan primjer gdje sam izmijenio malo demografske podatke, Mario, nogometaš, isto igra zadnji vezni i kaže da želi bolje igrati u sredini terena. E sad, to bolje igrat meni onak dosta abstraktno zvuči, pa sam ja pitao, dobro, što je to, što za tebe znači ta bolja igra? Što bi ti tu htio bolje odraditi? I onda je on rekao, ok, dodavanja. Znači, želim popraviti svoja dodavanja. Dakle, nekakva preciznost, mogli bi reći, preciznost dodavanja. Kako bi to izmjerili? Evo, on je sebi zadao ovaj mjerljivi dio 80%. Znači, on smatra da on 80%, dakle 4 od 5 lopti, on želi dodati točno. 4 od 5 lopti, to bi njega zadovoljilo. E sad, što bi trenera zadovoljilo, to je druga priča. Ali evo, on je sebi taj cilj postavio. Kako bi to napravio, odnosno koje su to vježbe, načini, metode, kako to može popraviti? Dakle, ima dobar pregled igre. I u pravom trenutku, dakle timing, dati preciznu loptu svom suigraču. Evo, on je smatrao da to, taj pregled igre i timing je njemu nešto što mu nedostaje, da bi njegova dodavanja bila preciznija, bolja, efikasnija. Zašto je to uopće važno? Osim da bi bolje igrao, naravno, zato da bi momčad imala više prilika, s obzirom da igra vezni dio terena, da stvaraju više prilika i do kad? Do kraja sezone. Znači opet imamo jedan, mogli bi reći, srednjeročni cilj koji ovaj sportaš želi ostvariti. Eto, tako da zapravo hoću reći, naravno da se jedan dio mog rada preklapa s onim što rade treneri na treningu, odnosno na utakmici, ali jednostavno to je tako, tu je nemoguće zapravo razlučiti, pogotovo kad postavljamo ciljeve te dvije stvari. I ja sam zapravo suradnik trenerima, ja sam kao neki vanjski suradnik koji treneri dapače mogu konzultirati, nazvat, pitat, dogovaramo se. Evo sad prije nego sam ušao u dvoranu, prije 45 minuta sam dobio poruku i snimku taktičke ploče trenera s kojim često surađujem i čujem se s njim na tjednoj bazi, koji mi je pokazao što je napisao na tu taktičku ploču, kako je pričao s igračima, kako ih je motivirao. I to je super. Znači, ta suradnja je meni jako dobra i kvalitetna jer vidim da trenerima to koristi i jednim dijelom im olakšava to što ipak mogu tražiti, ako ništa drugo, moje mišljenje i viđenje nekog problema, nekog izazova koji ima. Ok, važnost povratne informacije. Kad su me pitali treneri i na jednom seminaru učitelji tjelesne i zdravstvene kulture kako motivirati djecu, sportaše da budu sretni, zadovoljni, da daju malo više energije, snage itd. Ja sam im prvo savjetovao povratne informacije. Znači, jako je bitno kako dajete, kad dajete, koliko se vi pripremite za tu povratnu informaciju, ali to vrijedi i za vas. Na terenu. Vi cijelo vrijeme jedni drugima dajete povratne informacije. Cijelo vrijeme morate komunicirati. A kako to radite, kojim riječima, na koji način, to je jako važno. E sad, ono što svakako je bitno, sad malo više idem iz ovog aspekta trenera, budući da su tu i treneri. Dakle, dajte priliku sportašu da i on ispriča svoj dojam o izvedu. Dakle, neka komunikacija bude dvosmjerna. Kao dvosmjerna cesta. Nešto ćete vi reći, nešto će sportaši reći. To je jako bitno. Pogotovo kod analize izvedbe. Vaša može biti zadnja, ok. Ali morate dati priliku da i sportaši kažu svoje, a s druge strane vi, cure, tu priliku onda iskoristite.
Dakle, ako vas trener pita za mišljenje, nemojte se bojati, recite otvoreno. Ja sam tu utakmicu vidjela tako i tako. Tako sam se osjećala, tako sam razmišljala. Podijelite to međusobno sa sobom. Analizirati treba u pravo vrijeme, na pravom mjestu i pravi način. Dakle, kad se analizira neka izvedba, nije to dobro raditi odmah u slačionici, kad su emocije visoko, jer onda ne možemo racionalno razmišljati. I naš mozak funkcionira tako da ako smo emotivni, racionalni dio mozga je slab, ne funkcionira. I obratno. Ako smo vrlo racionalni, onda su emocije tu dosta nisko. Zato je bitno ohladiti glavu od navodacije. Ohladiti glavu znači pustiti da se te emocije izventiliraju, da to prođe i tek onda napraviti neku kvalitetnu analizu izvedbe. I vi jedna drugoj, nemojte odmah nakon utakmice ili za vrijeme utakmice davati nekakve kritike. Podržite se. Ono što treba ispraviti, to ćete raditi kasnije, na treningu. Kad prespavate, kad se odmorite, onda recite, e vidiš, to i to je moglo biti bolje, idemo to ispraviti. Jer jako je bitno da u tom emotivnom dijelu ne radite sebi štetu u odnosu, a i sami prema sebi. Kad dobro odigrate utakmicu, kad pobijedite, čini se sve ok. Ali ima i tu nekih stvari koje bi se mogle popraviti, daleko od toga. Onda kao da nosimo ružičaste naočale, pa nam je sve super. A s druge strane, kad izgubimo, onda nam se čini sve katastrofa. A nije. Možda ipak ima nešto što smo dobro odradili. Nema potrebe da imamo crne naočale. E zato je bitno povratna informacija, priprema, odabrati pravo vrijeme, pravi način kako to odraditi. Prilagoditi analizu i davanje povratne informacije uzrastu, to se odnosi opet više savjet za vas trenere. Naravno da morate i svoj rječnik stručni prilagoditi uzrastu sportašica. Nemojte misliti da vas se razumije, idite s pretpostavkom da vas se ne razumije i bit će vam puno lakše. Pričajte jasno, pričajte kratko, precizno i nek to zaista onda bude usmjereno na igrača. Jer svi mi volimo biti malo onako stručniji, ispast pametniji i to, ali ako druga strana to ne razumije, nema koristi. Te riječi su onda otišle u vjetar i to je to. Tako da savjet, probajte zaista konkretno, jasno, spustiti se na razinu sportaša i onda komunicirati da to bude jasno. I za kraj koristi sandwich pristup. Dakle, započeti povratnu informaciju sa plus, nečim što je bilo dobro, onda napraviti jednu kritiku, nešto što mislite da je trebalo biti bolje i opet završiti sa pozitivno. Da zaokružite taj proces i da taj dio bude afirmativan, pozitivan. Da se osoba ne osjeća loše jer ste joj dali povratnu informaciju, nego baš suprotno. Da osjeti neku snagu, neki motiv dodatan da dobije. To je poanta. Jer sjećate se kad sam započeo pričati kako motivirati nekog. Dakle, povratna informacija je tu jako bitna. I vi s povratnom informacijom želite izazvati taj dodatan motiv da se krene nešto rješavati. To je bitno. Evo i zaključak, pa ćemo onda vježbicu. Dakle, konačan cilj je razvoj i napredak, a ne nužno imperativ rezultata. To mislim da je dosta bitno. Iako se možda to nekima neće svidjeti, što ja te rezultate sad marginaliziram, ali meni osobno je to nekako prirodan proces. I ja volim uspjeti popraviti svoj rezultat na utrci itd., ali primaran mi je motiv razvoj. Razvoj, napredak, uživanje, to je to. Zadržimo djecu i mlade u sportu, jer sport pozitivno utječe na mnogobrojne aspekte razvoja, kao što smo čuli evo i u uvodnom dijelu, i zaista bih tu ideju volio odvući da ostanete zdravi, da ostanete aktivni i da vam zapravo ovo bavljenje sportom bude jedna prilika i privilegija koju imate, jer jako je lijepo baviti se sportom i biti dio jedne ekipe kao što ste i vi i nadam se da ćete još dugo vremena ostati u sportu. Eto, prije vježbice imate li možda neko pitanje, nešto što biste htjeli još prokomentirati, ako nisam bio u nečem jasan?
slobodno pitajte, komentirajte. Yes. Should I address directly to you, or should I? You can ask me. I understand. Yeah, in order to be understood by all. I can translate. It's okay. No problem. So thank you very much for your presentation. A very useful information. Very well structured presentation. And I would have maybe one question. First. How you raise actually that confidence, not to be being overconfident, but how can you raise? Of course, I've seen this process on the screen in the SMART approach, but how you really can increase then the confidence? And the second, and I believe that's the most important question. How can you control actually the overconfidence? Mm. Of course, you can be motivated by internal or external factors, but how can you get to be confident, really confident? Because you can be motivated, but that it doesn't mean that you are confident in your strength. And the opposite, when you are confident, actually you can forget about some weakness you might have. Okay. Excellent question. Thank you very much. Dakle, da prevedem, gospodin je najprije pozdravio strukturu predavanja i način kako je predavanje koncipirano i postavio dva pitanja koja se tiču samopouzdanja. Prvo pitanje je usmjereno na to kako zapravo povećati samopouzdanje kod sportaša, a drugi dio pitanja kako spriječiti da to ne bude pretjerano samopouzdanje. Jer onda se događa ona opasnost da u toj svojoj prevelikoj sigurnosti možemo napraviti određene greške. I to je često slučaj kod sportaša koji nisu dovoljno dobro pripremljeni za veliku utakmicu. Dakle, na samopouzdanju radimo tako što u pripremi utakmice napravimo popis, doslovno popis svojih snaga, svojih prednosti. Dakle, razgovaramo o tome, pripremamo se za određenog protivnika i razgovaramo najprije o svojim prednostima. Ono što mi smatramo da je naša prednost. Kad napravimo taj popis, probamo napraviti i popis svojih trenutnih nedostataka. Dakle, nešto što možda još nismo dovoljno razvili, što bi nam moglo predstavljati problem u tom događaju, na toj utakmici. E sad, poanta je da, a tu naravno i trener puno može pomoći, budemo realni, i da uvijek napravimo taj neki balans, dakle ravnoteža. Ravnoteža nam je bitna da ne dođemo u situaciju da smo presigurni u sebe. Jer oprez je nužan. Ocjenjivanje nije u duhu fair playa. Dakle, ja ne želim podcijeniti nijednog protivnika. Bez obzira koliko su oni bodova ispod nas, koliko su plasirani itd. Ja uvijek želim biti oprezan. Dakle, to je nužno i zato to radimo. Omjer snaga i slabosti. Dakle, ono u čemu smo dobri, gdje vidimo svoju prednost, a i ono što bi moglo predstavljati opasnost. I kad imamo takav način razmišljanja prije utakmice, mi samo zapravo smanjujemo rizik da ne dođe do pretjeranog samopouzdanja, a s druge strane, ako se fokusiramo na svoje snage, onda zapravo vidimo da imamo nešto s čime se možemo voditi. Dakle, da imamo neke sposobnosti, vještine, kakve god one bile, s kojima se možemo s tim protivnikom izboriti i biti ravnopravni. Ok. Dobro, ima još načina. Što se tiče samopouzdanja, tu je jako važan i motivacijski govor koji trener ima sa sportašima. To motivira, a i daje samopouzdanje. Opet podsjeća igrače na neke bitne aspekte u izvedbi,
kroz taj motivacijski govor se može i ponoviti ukratko koji nam je danas plan igre. To je više nekakva taktička priprema, ali naravno da služi i ovom motivacijskom dijelu. I to je također nešto što se može raditi u kontekstu pripreme za utakmicu. Ok, ima li još možda neko? We have another question, I mean two of them. First of all is, he would like to know that why is this lack of motivation in this generation compared to the old generations? Because he said that in their generation they woke up and the only thing that they were always motivated to go and be better and play their sports. Why is this lack of motivation in nowadays generation? Okay, thank you. And the second one is about how healthy it is to in order to maintain the parents, the coaches, and also the sport psychologist relationship. Because a lot of players nowadays tend to hide behind the sport psychologist, and this way the parents and the coaches are maybe left a little bit behind, and the communication with the parents is and the coaches maybe not the same as with the sport psychologist. Mm-hmm. Thank you. Excellent question. Thank you. Znači ovako, prvo pitanje je bilo kako to da današnje generacije su sve manje motivirane, zainteresirane za sport. Evo, moj odgovor je da, nažalost, način života i utjecaj tehnologije je takav da se sve manje okrećemo nekakvim aktivnostima tjelesnim, a sve više smo zapravo privučeni sjedilačkom načinu života. I ako malo bolje razmislite, marketing je takav da nas cijelo vrijeme bombardiraju sa razno raznim zabavnim aktivnostima koje ne iziskuju toliko fizičku aktivnost. Tu je i nezdrava hrana koja se vrlo često reklamira na mainstreamu, dakle medijima. I to je nešto čemu se jako teško oduprijeti. Roditelji su tu jako bitan model. I ako roditelji sami ne usađuju svoje djeci vrijednosti i kvalitetu zdravog života, tu onda mi kao treneri smo opet u jednom izazovu kako da se mi nametnemo kao model. Jer vjerujem da svako od nas koji smo treneri se bavi određenim oblikom aktivnosti, ako ništa drugo na treningu smo aktivni i to je jako bitno da mi budemo model. Da se borimo protiv toga, jer smatram da nam tehnologija, mediji, marketing koji je usmjeren na taj sjedilački način života tu stvara najveći problem i najveći izazov. Dakle, maknut se od društvenih mreža, maknut se od medija i usvojiti te zdrave navike života je po meni prioritet. Ali tu moramo svi zajedno na to djelovati. Jer nam zaista ove prilike, odnosno neprilike životne, tu nikako ne pomažu. Eto. A drugo pitanje je bilo usmjereno na suradnju između sportskog psihologa, trenera, sportaša, koliko je to zdravo. Dakle, ja volim reći ovako, kao sportski psiholog osjećam se kao jedan medijator u odnosu i potičem komunikaciju. S druge strane, razbijam neke predrasude koje mogu biti razlog zašto se neki sportaši loše osjećaju kad moraju potražiti pomoć, zašto su roditelji stigmatizirani. I to je nešto što je bitno osvijestiti, da suradnja sa sportskim psihologom ne bi smjela biti tabu tema, nego baš suprotno. Dokaz jedne brige o sebi, o svom mentalnom zdravlju i zadovoljavanje zapravo onog četvrtog segmenta pripreme, a to je psihološka priprema. Dakle, uz tjelesnu, tehničku i taktičku pripremu, psihološka priprema je sastavni dio.
Dakle, to je ono gdje ja u tom odnosu između roditelja, trenera i sportaša djelujem, da razbijemo te predrasude, stereotipe, da je to nešto loše. Nije, dapače, to je sastavni dio pripreme i tako bi se to trebalo raditi. I zato ne bi trebalo biti te stigme kod sportaša koji su možda potražili pomoć i suradnju sportskog psihologa. Evo, samo bi još htio pitati za vrijeme, koliko imamo vremena, otprilike, mislim, u okvirima jesmo sad. Jesmo, prijatno, ima vremena. Još 15 minuta. Još 15 minuta, odlično, super. Thank you very much for your questions. Any more questions, please? Ima li još pitanja? Ako nema, onda možemo na vježbu. Može? Dobro, evo ja ću samo odložiti ovaj daljinski da mi ne smeta, jer moram koristiti planove. Dakle, ovako, ovo je jedna osnovna vježba koju radim sa sportašima, trenerima i ostalima koji su naravno zainteresirani za neke dodatne tehnike i alate. Zovemo ju tehnika trbušnog disanja. Abdominal breathing technique. Maybe some of us are familiar with this technique. Možda je neko već isprobao ovu tehniku. Ali vrlo jednostavna i zapravo bismo ju mogli koristiti kad god se osjećamo malo previše pobuđeno. Dakle, najprije ću ja demonstrirati pa ćemo onda svi zajedno. Sve što nam zapravo je bitno, to je da kad dišemo, probamo napuniti ovaj donji abdominalni dio, dakle gdje se nalazi naš trbuh, sa zrakom. Dakle, naša pluća su rasprostranjena u ovom dijelu prsnog koša i mi bismo zapravo s ovom tehnikom htjeli provući zrak kroz cijela pluća skroz u ovaj donji dio, a to će se tako manifestirati da će se naš trbuh malo pomaknuti prema naprijed. Kad se to dogodi, onda znamo da smo uspjeli. I to bih htio da svako od nas danas ovdje proba osvijestiti. Zato ćemo koristiti i dlanove da malo vidimo kako se taj trbuh pomakne prema naprijed kad udahnemo i kako se povuče prema unutra kad izdahnemo. Dakle, zato će nam dlanovi biti potrebni. Druga stvar, gornji dio pluća bi trebao ostati miran. Dakle, ovaj dio bi trebao ostati što mirniji, tako da dišemo samo pomoću donjeg dijela pluća. I onda možemo postići taj efekt opuštenja. Evo, sad za početak se malo udobnije smjestite, možete se nasloniti, imate ove lijepe konferencijske stolice, izravnajte leđa, jedan dlan ruke možete staviti na prsni koš, a drugi dlan možete staviti ovdje malo ispod rebrenog luka, dakle na ovaj tu trbušni dio. I sad kad ćemo udahnuti zrak, ja ću brojat. Probajte malo osjetiti kao da vam je ovdje neki balon koji želite napuhnuti. Dakle, malo će taj trbuh ići prema van. A onda kad izdahnemo će trbuh ići prema unutra. Možemo probati? Ok. Dakle, udahnemo. I polako izdahnemo. Polako opet udahnemo. I polako izdah. Ponovno udah. I polako izdah. Odlično, još udah. I polako izdah. Još udahnemo. Izdahnemo. Ponovo udahnemo. I izdahnemo. Još udah. I izdahnemo. Zadnji put, duboki udah. I polako izdahnemo.
Okay. Možete malo da treste ruke ako treba. Kako je bilo? Ima li netko možda ko bi želio prokomentirati svoj osjećaj u tijelu? Neki su radili otvorenih očiju, neki zatvorenih. Sve je ispravno. Možete raditi jednom i drugom tehnikom. Ako radite zatvorenih očiju, tu se još može primijeniti i tehnika vizualizacije. Dakle, vi možete vizualizirati, zamisliti da ste na nekom ugodnom mjestu, negdje u šumi, na plaži, negdje uz rijeku. Možete zamisliti zvukove koje na tom mjestu percipirate i tu zapravo pospješujete taj osjećaj vizualizacije i opuštanje. To je dosta bitno. E kad se to uvježba, onda tu tehniku primjenjujemo na način da kad dišemo, zamišljamo i utakmicu. Zamišljamo neki ključan moment u utakmici koji nam obično može stvarati stres. Recimo, izvođenje 11-teraka. Dakle, ako je to nekome izazov, ako se neko tu želi osjećati sigurno, spremno, opušteno koliko može biti, onda je to nešto što se može vizualizirati paralelno sa vježbom opuštanja. Jer onda naš mozak radi vezu između stanja opuštenosti i situacije. I to dvoje onda postane jedno. Dakle, asociramo stanje emocionalno i situaciju. To je onda neka situacijska vizualizacija. Ok? Ali kao što sam rekao, ovu vještinu, kad ju dovoljno uvježbate i kad to radite pravilno, možete koristiti u bilo kojoj stresnoj situaciji. U bilo kojoj situaciji gdje ne osjećate se ugodno i gdje mislite da vam je fokus usmjeren na nešto što nije bitno. A disanje nam u tom trenutku svakako može biti bitno. I kad mi dobijemo kontrolu nad svojim tijelom, lakše razmišljamo, zbog dotoka kisika donosimo bolje odluke, tako da tu imamo onda više struke koriste. Eto. Ima li još možda pitanje? Da. Ok, ako nema, ja bih onda ovdje završio. Bili ste izvrsna publika, tako da hvala vam lijepa. I nastavit ćemo se družiti. Evo.